Hrvatska samouprava Županije Baranje svakog mjeseca održava svoju sjednicu na kojem se dogovaraju i odlučuju glavna pitanja o radu samouprave, o raznim projektima i programima. Samouprava već od svoga početka smatra važnim potpomaganje rad manjih mjesnih hrvatskih samouprava koje djeluju u Baranji. Evo, Hrvatska samouprava u prvom mandatu kada su osnovane i drugom još nije bilo županijskog nivoa, nego kasnije evo, od 2017. Ne znam točno već, jer, ali znam da sam već četvrti mandat predsjednik županijske samouprave. Evo ovako, trenutačno imamo u županiji 34 hrvatskih samouprava koje rade. Naš cilj je u prvom redu to da u neku ruku, ako možemo, koordiniramo rad, pomažemo i logistički i na drugi način i financijski ako treba te naše samouprave i da sudjelujemo na njihovim priredbama, pomažemo i, kažem, i financijski i na drugi način njihov rad. Evo imamo 7 zastupnika iz svih mikroregija, tako reći, naše županije. To od početka je tako, jer trudimo se da bude pokrivena cijela županija i u tom smislu, jer ako bismo se koncentrirali samo na Pečuh ili samo na Podravinu ili za okolicu Mohača, onda ne bi znali da šta je u drugim krajevima naše županije. I ovako nam je ljepše, odnosno bolje i prihvatljivije, ja mislim i efikasnije možemo raditi na taj način. Samoupravima, mi imamo sastanke svaki mjesec. Ima kad i malo prvi se nađemo, ali u običajima svaki mjesec jedan sastanka imamo. Idemo na priredbe. Ko nas poziva, tako da dobijemo pozivnice, idemo tu kao oko Pečuha ili dolje u Podravini, ali ja sam iz Podravine, tako da što ima tamo priredbe, na svakoj priredni ja sam tamo, ima kad se kuha, natječaje, tako da družimo se. Imamo planova tu kao u samoupravi, ićemo u Ojmaš, iće se u Pagu, u Vlašiće, i tamo će joj it, može se javiti ko će još iti s nama, ali uvijek organiziramo i velikog autobusa. Zastupnici se trude posjetiti sva naselja u županiji, potpomagati sve mjesne hrvatske samouprave na njihovom području i biti nazočni na većim priredbama županije. Imali smo sada jednu lijepu organizaciju, to je bilo i Vanje. Ako je bilo lijepo, imali smo skupine iz Hrvatske, lijepo je bilo, lijepo je prošlo, svatko je bio zadovoljan. Imat ćemo put za Međugorje na kraju rujna, mislim 4 dana tamo ćemo biti, i imat ćemo Hrvatski dan, mislim da će biti kod nas u Martincima i Martinje. Sada ima tamo u Podravini, jako puno ima programe. Sad posljednji puta smo bili u Potonji, tamo se je kuvalo i bilo mali nogometni kup, večernji mali nogometni kup. Sada će biti u nedelju u Brlobašu, Bučura, poslije jednu nedelju će biti u Novim Selu, isto Sveta Jana, a ovdje je Ilija. Tako da probamo iti tamo u Podravini, da se organiziraju programe. Mnoge svoje priredbe i projekte samouprava organizira putem suradnje s drugim samoupravama, ali ponekad se neke manje samouprave pridružuju već postojećim programima samouprave. Da, kad sam ja čula da će isto i županija, i mi organiziramo kao u županiji to hodočašće za Ajmaš,
onda sam baš rekla da bi bilo jako dobro da isto i mi, ali mi svakako smo i se natjecali za taj ajmaški put, za hodočašće, i da bi bilo jako dobro da idemo zajedno, onda bi mogli biti zajedno na misiji i tamo, ja mislim, novim vjerskim programima. I onda tako je isto i moje društvo, moji Hrvati su se odazvali da to tako bude baš dobro. I onda poslije mise, onda i poslije onog tamo vjerskog programa ćemo ići u Osijek i tamo ćemo isto pogledati katedralu i tamo neke u okolini, one neke male znamenitosti, i tako navečer ćemo se vratiti. Smo imali već jedno hodočašće što je županija organizirala, a meni je posebno bilo drago da je županija organizirala u Međugorje. To je bilo od 20. do 22. svibnja. I meni je zato baš bilo dobro, jer od naših Hrvata u stvari 15 su se javili, a ne bi onda popunili jedan autobus, i tako smo se pridružili. Bilo nam je jako stvarno lijepo i ono pravo hodočašće je bilo.